I ja se prisjećam onih smrtnih grijeha, kaže ne ubij, ne sagriješi bludno, ne ukradi, ali nema, ne pucaj iz puške. I ne koristi šaraf ciger. Poštovane kolegice i kolege, nastavljamo sa radom i kao što smo najavili imamo glasovanje. Izvješće Mandatno-imunitetnog povjerenstva o zahtjevu za davanje odobrenja za vođenje kaznenog postupka, lišenje slobode i određivanje istražnog zatvora protiv Josipa Dabre, zastupnika u Hrvatskom saboru. Rasprava je zaključena, pa prije nego što dam na glasovanje prijedlog odluka, imamo nekoliko zahtjeva za stankom. Prvi na redu kolega Kujundžić, izvolite. Hvala predsjedavajući. Tražim stanku u ime kluba Mosta kako bismo još jedan put iskomunicirali činjenicu da su nekada u ovom domu sjedili ljudi koji su razumjeli što znači prije svega služiti narodu. Ljudi koji su prije svega znali što je čast, što je savjest i što je poštenje. Ljudi koji nisu ovo troje navedeno promatrali kao da su na nekakvoj političkoj tržnici. Sjedili su ljudi koji su prije svega bili spremni umrijeti za svoja uvjerenja, a ne se iza njih skrivati. Danas imamo situaciju gdje se moral zapravo mjeri određenom matematikom koju gledamo u kontekstu određenog broja ruku. No ono što ću vas pitati, je li ta ruka znak odgovornosti? Je li ta ruka glas za povjerenje građana ili je možda pak ona jedan oblik prikaza naše savjesti? Ono što ovdje vam vrlo jasno i bez sustezanja želim reći jest da je ta ruka zapravo refleksna gesta poslušnosti i ništa drugo. Onaj signal da sustav ne prepoznaje moral kao jedan oblik kategorije vrijedne razmatranja. Postoji nešto što ne možemo mjeriti u novcu, nešto što nikakva politička matematika ne može obezvrijediti, a to je osjećaj srama. Osjećaj srama svih nas. Osjećaj srama pred vlastitim narodom prije svega, osjećaj srama pred onima koji su nam povjerili moć, ne da nad njima vladamo, nego da ih predstavljamo. Stanka je odobrena, kolega Kujundžić. Kolegice Benčić, izvolite. Zahvaljujem. Tražim stanku u ime kluba Možemo u trajanju od 10 minuta kako bismo još jednom sa kolegama iz opozicije potvrdili u kojem smo trenutku od sada pa nadalje. To je trenutak koji se opetovano u ovoj koaliciji događa Andreju Plenkoviću, a to je činjenica da njegova većina, takozvana većina, ovisi o tome kada će i hoće li Dabro izaći iz pritvora, odnosno zatvora. Dragi građani i građanke, Andrej Plenković vas je doveo u situaciju da glasanje o bitnim pitanjima, primjerice o Zakonu o socijalnoj skrbi o kojoj ćemo raspravljati, dakle vaša izravna socijalna prava, ovise o tome hoće li pojedini saborski zastupnik u nekom trenutku biti u zatvoru ili neće biti u zatvoru. To je ono što je koalicija HDZ-a i Domovinskog pokreta donijela građanima Republike Hrvatske. A takozvana stabilnost ove koalicije ovisi o nestabilnosti Dabre. Dokle god je on ucjenjiv i visi nad njime mač kaznenog progona, dotle će Domovinski pokret sjediti ovdje i držati kvorum HDZ-u. Jer naime treba reći još jednu stvar. Kada bi zaista Domovinski pokret sada bio toliko ljut na svoje partnere jer se navodno pakira Dabri, onda ne bi ovdje sjedili. A kad oni ne bi ovdje sjedili, danas ovdje ne bi bilo kvoruma. Pa bi se jasno vidjelo da ova Vlada i ova većina više ne postoji. I samo Domovinski pokret
zajedno sa Josipom Dabrom koji ovdje sjedi drži HDZ i Andreja Plenkovića na vlasti. Sve naravno dok nisu u pritvoru i dok se eventualno iz njega ne vrati. Stanka je odobrena. Imamo povredu Poslovnika. Kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo. 238. vrijeđanje saborskih zastupnika. Gospođo Sandra Benčić, organizirali ste prosvjed i motali tamo neke čudne stvari na tom prosvjedu protiv Turudića. Niste u stanju danas stisniti crveni gumb i pokazati imalo hrabrosti i suprotstaviti se samovolji državnog odvjetnika koji se igra političara i čovjeka stavljati u pritvor bez ikakve osnove. Svaki odvjetnik, svaki sudac će vam reći da ne postoji osnova za pritvor. Dobivate opomenu. To je bila replika. Sada se javlja i kolegica Benčić, isto tako. Zahvaljujem. Povreda članka 238. Kolega, vidite, pritvor ili ne pritvor u konačnici ovisi o odluci suda. Ali većina ili ne većina koja vam navodno pakira ovisi samo o vama i vašem sjedenju u ovoj fotelji i drugim foteljima na koje računate. Jer da ne računate na fotelje, sada biste se digli, izašli van, srušili kvorum i rekli kraj ovakvoj štetnoj koaliciji. Kolegice Benčić, dobivate opomenu, bila je replika. Kolegice Selak Raspudić, izvolite. Članak 238. Pa ovo je doista omalovažavanje svih građana Republike Hrvatske. Pa gospodine Mlinarić, vama je jasno i svima je jasno da vi, baš vi i samo vi držite ljestve Turudiću. Da vi danas raskinete vladajuću većinu, da pozovete na raspuštanje Sabora, mi bismo sutra imali novu vlast i mogli bismo imati novog državnog odvjetnika. Dakle, Domovinski pokret jednako je Ivan Turudić kao glavni državni odvjetnik. Kolegice Selak Raspudić, bila je replika, dobivate opomenu. Kolega Beljak, izvolite. Hvala lijepa, 238. Kolega Mlinarić, ista pravila bi trebala vrijediti za sve. Mi smo prošli tjedan tu skinuli imunitet kolegici iz SDP-a, bez ikakvih rasprava i jasna pravila su ustabiljena kada državne institucije traže progon, da se onda taj imunitet skida i nema nikakvih crvenih gumbova. Sad bi se vi htjeli za sebe raditi iznimku. U isto vrijeme držite cijelo vrijeme ljestve HDZ-u, iako ste unatoč svim obećanjima, pljuvanjima i tako dalje, sklopili s njime trgovačku koaliciju koja ste još uvijek dalje. Ovo je bila replika. Kolega Peternel, izvolite. Odustali ste, jel? Dobro, onda idemo dalje. Kolegice Puljak, obrazlaganje stanke, izvolite. Zahvaljujem. Tražim stanku u iznosu 10 minuta u ime kluba Centra i Nezavisne platforme Sjever. Poruka Domovinskom pokretu. Imali ste priliku biti hrabri. Imali ste priliku srušiti Ivana Turudića. Niste htjeli. Zato što niste htjeli srušiti koruptivni sustav, nego ste htjeli participirati u njemu i biti dio takvog sustava. Kleli ste se u borbu protiv korupcije, a sada držite ljestve političkoj organizaciji jedinoj na svijetu pravomoćno osuđenoj za korupciju. A evo, u to ime kolegi Dabri jedan poklon od mene. Knjiga Zbogom oružje od Ernesta Hemingwaya. Neka vas ova knjiga nauči ono što smo pokušavali svi ovdje, da oružje nije mjesto u rukama djece, već među koricama knjige. Imat ćete vremena da je čitate u dugim noćnim satima u pritvoru. Kolegice Puljak, stanka je odobrena. Kolega Kukavica, izvolite. Članak 238. vrijeđanje političke stranke. Samo malo tiše. Može vrijeme. Predsjedniče. Vratit ćemo vrijeme, vratite na 30. Da. Izvolite. Članak 238. Vrijeđanje političke stranke. Evo, gospođa Marijana Puljak je vrlo jasno rekla. Korupcija, a ja ću dodati klijentelizam, nepotizam, trgovanje utjecajem. Mislim da je kratko i jasno. I svima u Hrvatskoj je to jasno. A imamo i što manje.
štemanje štendarca i spomenika HOS-a. To su dvije krajnosti. Kolega Kukavica, replika je bila, dobivate opomenu. Javio se sada još netko. Kolegica Puljak, izvolite. Članak 238. Kolega Kukavica, u vašem slučaju nomen est omen. Kolegice Puljak, dobivate opomenu. Kolega Zekanović, izvolite. 238, samo pitao bi kolegicu Puljak, s obzirom da knjiga govori o ljubavi, američki vojnik i medicinska sestra, tko je tko u kojoj ulozi? Od koje ste vi, u kojoj je kolega Dabro? Kolega Zekanović, dobivate opomenu. Idemo dalje, sada je ponovo zahtjev za stankom. Kolega Beljak, izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, tražim stanku u trajanju od neodređenog vremena u ime Kluba saborskih zastupnika HSS-a, GLAS-a i DOSIP-a. Mi smo se svega, nažalost, nagledali u ovom visokom domu, u Hrvatskom saboru, ali to da potpredsjednik Vlade barata sa oružjem, sa ilegalnim oružjem, sa nezakonitim oružjem, da se slika, da šalje slike, da ugrožava živote, to još nismo vidjeli. To zaslužuje u svakom slučaju sankciju. Sankciju u prvom redu u smislu da mu se skine imunitet i da završi tamo gdje treba završiti svatko ko se tako ponaša. Prije svega nije napravio štetu samom sebi, napravio je štetu integritetu Hrvatskog sabora i hrvatske Vlade koje je bio dio. No šta, kad sam govorio o stanci od najmanje 10 minuta, ja mislim da bi trebali danas obaviti to glasanje, skinuti imunitet gospodinu Dabri, da bi Domovinski pokret trebao biti dosljedan barem u tome, kao što je bio dosljedan do sada kad su se skidali imuniteti ostalim saborskim zastupnicama i zastupnicima, i mislim da je vrijeme da nakon toga napuste ovu koaliciju ako imaju imalo morala, imalo domoljublja, i da se ta stanka koju sam tražio 10 minuta produži na nekoliko mjeseci, da se raspišu novi parlamentarni izbori i da se ova koruptivna hobotnica jednom zauvijek sruši sa vlasti, a to u ovom trenutku, dakle to oružje, ne kalašnjikov, ne bombe, ne pištolji, nego legalno političko oružje u svojim rukama ima Domovinski pokret. Kolegi Dabri se neće dogoditi ništa strašno, bit će par dana tamo u zatvoru, pritvoru, gdje već, pustit će ga van, ali ono što je još strašnije da će Domovinski pokret nakon toga i dalje ostati u koaliciji sa HDZ-om i dalje podržavati svav kriminal, svu korupciju koju HDZ radi već najmanje 16 godina. Kolega Beljak, dobivate stanku, tako da molim vas da vremena se držimo. Kolega Zekanović, povreda Poslovnika, izvolite. 238 moramo ipak ovdje komentirati. Kolega Beljak ovdje kritizira kolegu Dabru i ja se prisjećam onih smrtnih grijeha, kaže ne ubij, ne sagriješi bludno, ne ukradi, ali ne pucaj iz puške. I ne koristi šaraf ciger. Kolega Zekanović, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Beljak, izvolite. Odustaje, onda idemo dalje sa zahtjevima za stankom. Kolegica Selak Raspudić, izvolite. Tražim stanku u ime Kluba nezavisnih zastupnika. Prije svega da istaknem da je ovo sve nepotrebno, jer nije nešto na što nismo navikli činjenica da netko iz isključivo vlastitih interesa ostaje u Vladi. Ali meni se čini da onaj početak političke karijere Andreja Plenkovića u kojem je iskazivao neke principe kada je Most izbacivao iz Vlade je njemu danas doba nevinosti u odnosu na što sve trpi trenutno kako bi se držao ovu itekako krhku većinu. Sami ste za sebe u Domovinskom pokretu rekli da ste mazohisti. Javno ste priznali da ova zajednička struktura nema nikakvog smisla, a i dalje ostajete zajedno da biste se držali ono malo vlasti što još uvijek imate na raspolaganju. I u tome tonete sve dublje. I kao oni kockari nećete propasti što kockate, nego što se vadite.
jer je vaš najveći problem to što uporno i uporno moralizirate. Moralizirali ste oko Hrvatskih šuma, moralizirate sad oko Ivana Turudića kojeg držite kao glavnog državnog odvjetnika i iz toga se ne izvlačite. Nama ovdje na kraju ostaju dva pitanja. Jedno ide gospodinu Jandrokoviću da provjerimo ima li smisla da nastavimo dolaziti na posao nakon ovoga danas, s obzirom da ne znamo kad ćemo i hoćemo li ikada više glasati, jer je pitanje kada će vam glavna osoba izaći iz pritvora da biste mogli imati većinu. A drugo pitanje koje nas ovdje sve sigurno zanima je u tom jedinstvenom, monolitnom Domovinskom pokretu od 8 saborskih zastupnika i u toj čelično čvrstoj vladajućoj većini gdje je danas Ivan Penava? Hvala vam lijepa. Stanka je odobrena. Kolega Peternel, izvolite. Gospodine predsjedniče, tražim stanku u trajanju 10 minuta u ime kluba Domino i Hrvatski suverenisti kako bi još jednom naglasili da je potpuno neprihvatljivo i nevjerojatno da ćemo mi po prvi puta danas nećemo biti jedinstveni u glasanju oko skidanja imuniteta. To znači da mi uopće ne razumijemo čemu služi imunitet. Imunitet služi da štiti narodnog zastupnika u govoru u ime naroda o bilo čemu, odnosno da štiti slobodu govora. On ne štiti i ne stvara nejednakost među građanima. Nije cilj imuniteta štititi od drugih kaznenih djela. Dakle, ako je u ovom slučaju, što kolege kažu, stvar nepravedna, ona je nepravedna i ako je državni odvjetnik loš, on je loš prema svim građanima. Dakle, ne može Sabor zaštititi svog kolegu, a ne štiti ostale građane od istog tog DORH-a. Dakle, mi ovdje moramo prestati se uopće pomišljati i igrati pravosudnih tijela i mijenjati ih, moramo osloboditi, dakle, mogućnost da pravosudna tijela djeluju prema zakonu. Hvala lijepo. Stanka je odobrena, nekoliko povreda Poslovnika. Prvi na redu kolega Grmoja, izvolite. Povrijeđen je članak 238. Naš klub je najavio da će sukladno uobičajenim pravilima, dakle kada imamo zahtjev od strane DORH-a glasati za skidanje imuniteta i sve ono što je potrebno, ali danas se ovdje dogodila jedna stvar koja pokazuje da većine nema. Gdje je predsjednik Domovinskog pokreta Ivan Penava? Dakle, sasvim je jasno da je vladajuća koalicija pukla i mi ćemo tražiti od vas, predsjedniče Hrvatskog sabora, dakle da idemo na stanku, da vidimo što dalje napraviti, jer nikakvo glasovanje više u ovakvoj situaciji nema smisla. Dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Beljak, izvolite. Članak 238. Ja se mogu djelomično složiti s kolegom Peternelom. Ali zašto ta pravila nisu vrijedila prije nekoliko tjedana kad smo skinuli imunitet gospođi zbog dogradnje, pazite, 15 cm kuće, zbog čega bi najmanje pola Hrvatske trebalo završiti u zatvoru. Kada je bilo evidentno da je to HDZ-ov pritisak i pritisak DORH-a uoči lokalnih izbora. I ipak smo se svi skupa ponašali i vi istisnuli zeleni gumb, odnosno za skidanje imuniteta jer je to tražio DORH. Prema tome, nema izuzetaka, nema nikakvih crvenih svjetlala. Dobivate gospodine opomenu. Peternel, prema svima. Kolega Beljak, molim vas, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Dabro, izvolite. Članak 238. Bio sam u jednom trenutku jako sretan zbog gospođe Marijane Puljak što mi je poklonila ovu knjigu, ali nažalost sam ujedno i tužan jer ću je morati vratiti. Knjigu je Zbogom oružje od Ernesta Hemingwaya izdala Matica Srpska, a preveo je Radojica Čirović. Tako da, baš sam mislio da ću imati šta čitati u zatvoru, ali morat ću... Kolega Dabro, i ovo je bila replika, pa dobivate opomenu. Kolega Kukavica, samo molim vas isključite mikrofon. Ja. Evo, izvolite. Članak 238. iznošenje neistina. Naime, Domovinski pokret će glasati za skidanje imuniteta Josipu Dabri. Josip Dabro će glasati za skidanje imuniteta Josipu Dabri. Niko nije iznad zakona, niko nije iznad pravosudnih organa ove države. I to je jasna poruka Domovinskog pokreta. A o drugim temama ćemo nastaviti. Moram vam dati opomenu jer je bila replika. Kolegice Puljak, izvolite.
Evo članak 238. Evo čudim se gospodinu Dabri, ne znam valjda sam trebala pjevati ovu knjigu jer srpske pjesme razumijete, je li pjevanje vam ide i srpske cajke razumijete, ali čitati knjigu očito vam ne ide. Dakle, ona potvrda sa cijelom vašom pričom o Travniku izgleda ni lektiru niste čitali u osnovnoj i srednjoj školi. Kolegice Puljak, dobivate opomenu. Kolega Peternel, izvolite. 238, pa gospodin Kukavica nas zapravo tu zbunjuje u potpunosti. Prvo je gospodin Penava rekao da će oni glasati protiv, onda je Mesić u Otvorenom rekao da su protiv, onda je glasali su na odboru protiv, a sad će glasati za. Oni moraju se odlučiti gdje su, što su. Kolega Peternel, dobivate opomenu. Kolega Jurčević, izvolite. 238. I jučer sam naglasio, ovdje ponavljam, dakle nije upitna prva točka o kojoj ćemo glasati imunitet, međutim mi kršimo podjelu vlasti ukoliko glasujemo na bilo koji način i miješamo se u pritvor, jer o tome može isključivo odlučivati pravosudna vlast, odnosno istražni sudac. Dakle, s time smo uvedeni Hrvatski sabor da kršimo temeljna načela demokracije i Hrvatski ustav. Ne, kolega Jurčević, ne odlučujemo mi o tome da li će ići u pritvor netko od zastupnika, nego mi samo omogućujemo sucu da donese odluku. Ne, mi se miješamo, mi se nemamo pravo miješati u to, poštovani predsjedavajući. Ne, krivo tumačite, ovo govorim zbog javnosti, dakle ne donosimo mi odluku o tome hoće li zastupnik ići u istražni zatvor ili ne, nego mi praktički skidanjem imuniteta omogućujemo sudu da uopće donosi odluku. Jer da ne donesemo takvu odluku, onda sudac ne bi ni mogao odlučivati. O tome se radi. Kolega Jurčević, izvolite. Evo, poštovani predsjedavajući, niste u pravu i to će sigurno svaki student prava prve godine znati reći ovo što govorim i žalosno je ako to u hrvatskoj sabornici i vi kao predsjedavajući ne razumijete. Dakle, mi se miješamo u nešto na što nemamo pravo. To je isključiva nadležnost, dakle, pravosudne vlasti. Mi skidanje imuniteta, dakle, dajemo povjerenje njoj da odlučuje o tome. Ali zašto onda mi glasujemo i dovodimo se u situaciju da kršimo načela demokracije s time što glasujemo o drugoj točki? Kolega Jurčić, pa predlažem da ne glasujemo. Ne razumijete očito pravo, pa to je vaša stvar, ali šta ja mogu. Kolegice, dobivate opomenu. Kolegice Benčić, izvolite. Zahvaljujem. Povreda članka 238. Apsolutno je jasno, naravno, da kao i uvijek poštujemo zahtjeve DORH-a, pa onda i glasamo o skidanjima imuniteta. Međutim, za to vladajuća većina mora stvoriti uvjete. Ti uvjeti su između ostalog da vi stvorite kvorum. Ono što je ključno pitanje, imate li vi uvjete za glasanje? Ako ne, glasat će se u 1 popodne kad se Penava vrati s kave ili ne znam već kojeg pametnijeg posla od bivanja u Saboru ima. Kolegice Benčić, samo isto tako informacija, nije u pitanju kolega Penava, nema ni kolege Krstulovića koji je u Ukrajini, pa nije ovo test kvoruma, možemo mi njega testirati drugi puta, ali nema veze. Vi ćete postupiti onako kako smatrate da treba. Dobivate opomenu jer je bila replika. Kolegice Selak Raspudić, izvolite. Članak 238. U ovom trenutku i oporba mora dobro razmisliti jer će ona u ovoj situaciji držati kvorum HDZ-u i Domovinskom pokretu da bi ovo izglasali. Zato nam treba i fizička stanka. A drugo, kolegama iz Domovinskog pokreta, s obzirom da trenutno mijenjaju svoje mišljenje, pa nije valjda duboka država došla i do vas? Zar je sve stalo? Kolegice Selak Raspudić, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Franković, izvolite. Članak 238. Nije ovdje pitanje kvoruma, poštovane dame i gospodo, nego poštivanje institucija. Kada smo prošli put skidali imunitet kolegici iz SDP-a, nije HDZ napustio sabornicu, nego je ostao tu i držao kvorum, jer mogao je potići ča i njoj bi onda što bilo? Ne bi se skinuo imunitet. Dakle, nema problema, preuzmite odgovornost, otiđite, neće biti kvoruma i zaštitite gospodina Dabru. To napravite i ja vam čestitam. Hvala vam kolega Franković, dobivate opomenu, bila je replika. Kolegice Miloš, izvolite. 238, ja bih samo htjela podcrtati jedno, da bude svima jasno. Znači, zvali ste nas sve na glasanje, a ne možete ni osigurati kvorum za to glasanje i nemate ni većinu. Kolegice Miloš,
Kolegice Miloš, dakle što se tiče kvoruma, trenutno kvorum koliko ja vidim, to se vidi prostim okom, postoji. Na vama je kako ćete postupiti. Uopće nema problema, ne morate vi ostati ovdje u dvorani. To je vaša odluka, a za ovo što ste rekli vam dajem opomenu jer je bila replika, ne povreda Poslovnika. Kolega Marković, izvolite. Članak 238. Poštovani gospodine Franković, kolegica iz SDP-a je sad već 2 tjedna u pritvoru, istražnom zatvoru, kao što je rekao kolega Beljak, zbog nečega što spada u prekršajne odredbe. A zanima me samo koliko će dugo biti gospodin Dabro u istražnom zatvoru, koliko treba za glasanje. Ako treba... Kolega Marković, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Ledenko, izvolite. Poštovani predsjedavatelju, povrijedili ste članak 238. Napravili ste zapravo jednu veliku lakrdiju od ovoga danas skidanja imuniteta gospodinu Dabri. Dakle, razdvojili ste ovu točku o imunitetu na dvije, nemate kvoruma, prebacujete odgovornost na oporbu, dakle jedan veliki cirkus ste danas napravili u ovoj sabornici. I zaista je vrijeme da se raspišu novi parlamentarni izbori jer ova većina više niti funkcionira, niti daje ona rješenja na probleme koji su danas u Hrvatskoj puno važniji od ovog danas glasanja. Kolega Ledenko, ajde prije nego što takvo šta izgovorite, dajte malo provjerite ko je predložio ovakav zaključak. Predložilo ga je Mandatno-imunitetno povjerenstvo temeljem sličnih situacija kakve smo imali i ranije. Sjećaju se kolege iz SDP-a kada je bio slučaj čakovečkog gradonačelnika da smo razdvojili na njihovo traženje, dakle ništa novo niti nešto što se do sada nije događalo. Drugo, ovo sam stavio danas na glasovanje s obzirom na važnost da se ono što je DORH od Sabora tražio i napravi, a kako ćete vi odlučiti to je na vama. Nisam ja dužan vas ovdje zadržati da glasujete kako želite. Kolega Franković, izvolite. Dakle, poštovane kolegice i kolege, članak 238. Kada smo ovdje prisezali, dali smo jasnu prisegu koje su naša prava i obveze, odnosno dužnosti. I nema nikakvog problema da vi pokušate politički pokazati je li mi imamo kvorum u ovom trenutku. Nemamo, jer nema Andra Krstulović Opare iz opravdanih razloga, jer nema Ivana Penave iz opravdanih razloga. A gdje je Penava, to pitajte njega. Hvala ali vi vam lijepo. otiđite i zaštitite gospodina Dabru. Ja vas molim da to napravite. Kolega Franković, molim vas. Otiđite i zaštitite kolega Franković, kolegu. molim vas. 10 sekundi je prošlo, dobivate opomenu. Kolega Raspudić, izvolite. Članak 238. Kolega Frankoviću, vi ste napravili ovu lakrdiju. Vi ste unizili Hrvatski sabor jer u trenutku kad je gospodin Dabro postao problematičan nakon onog što je izašlo za Vladu, a vidi ga dobar je za Sabor, a sad nije dobar ni za Sabor. Nemate većinu. Ovo nije obična situacija, ovo je situacija u kojoj se možemo u pauzi dogovoriti da pokažemo kako nemate kvorum, a to znači da i nemate vladajuću većinu. Dakle, svi iz oporbe bismo trebali razmisliti sada na pauzi. Hvala lijepa kolega Raspudić. Dobivate opomenu jer je bila replika. Kolega Ledenko, izvolite. Povrijeđen članak 238. Ja ovdje vidim jednu veliku nervozu u vladajućoj većini. Oni jedva čekaju da strpaju čovjeka Dabru u pritvor. Ja ne znam u čemu je taj vaš problem toliko izražajan da grakćete odmah na pomisao oporbe da danas ne drži kvorum. I vi ste odmah graknuli svi u isti glas. Na vama je odgovornost da gospodin Dabro ode evo u istražni pritvor, a pitanje je da li bi uopće trebao ići u istražni pritvor. Kolega Ledenko, dobivate ponovo opomenu. Sada nastavljamo sa stankama. Kolega Hajdaš Dončić, izvolite. Hvala lijepo predsjedniče Sabora. Klub SDP je dakle vrlo jasan. Mi znamo da Hrvatskoj treba promjena društvenog okvira. I osim onog što stalno spominjemo, to su lijeve ekonomske politike, njoj treba promjena društvenog okvira zapravo u načinu vladanja. A način vladanja dakle zavisi o pravosuđu. Dakle, meni je apsolutno neprihvatljivo da imamo državnog odvjetnika zvano gospodin Turudić, dakle kojem nije problem, a to je zapravo pitanje za vas iz HDZ-a i vas predsjedniče Sabora, da čovjek može u 2 sata u noći slati novinarima poruke sa porukom zbogom. Dakle, to radi vaš državni odvjetnik. Dakle, meni se uopće ovo ni ne čudi što se ovdje događa, no međutim, upravo zbog principijelnih razloga, i tu ću biti jasan, upravo zbog principijelnih razloga, mi ćemo ostati danas i glasat ćemo
nevezano što su točke razdijeljene na A i B i nevezano što ja mislim da je ovo B bez veze, a baš ćemo zato glasati za. Da se svi uvjerite što vam Turudić radi još jednom. A isto tako, uopće nemam grubih riječi kontra vas, da DPS shvati isto tako da ne može tražiti nešto od nas, bilo preko koga, a onda bi istina na isti način dolazio u odbore i odborima bi cijelo vrijeme glasali s HDZ-om. Taj film nećemo gledati. Ili kako bi ja rekao, i točka. Dobro, stanka je odobrena. Sada ponovo imamo povrede Poslovnika. Kolegica Selak Raspudić, izvolite. Članak 238. Kako se to ono u narodu zove posljednjih dana? Duboka država. E pa znate što je duboka država? Kada dođe do ovakve krize u Hrvatskom saboru, kada imamo jedinstvenu priliku testirati vladajuću većinu, nakon izbora ustavnih sudaca, u vrlo kratkom vremenskom roku ponovo svjedočimo što? Tko drži ljestve HDZ-u, tko to neće dozvoliti? SDP. E pa to vam je ta duboka država o kojoj se toliko priča posljednjih dana. Kolegice Selak Raspudić, dobivate 3. opomenu, više ne možete sudjelovati u raspravi. Kolega Miletić, izvolite. Članak 238. Izgleda da je ova sabornica prepuna onih koji bi baš pošto poto htjeli biti vođe, pa onda i prije dogovora ovdje i usuglašavanja u oporbi izlječu vani. Ali mene čudi kad kolegica, neću je imenovati, saborska zastupnica HDZ-a, mi glasno dobacuje, vidiš Marine, SDP je prava stranka, a vi još morate učiti. I to vam dovoljno govori o svemu. Ovo je stvarno strašno, kao što je strašno slušati Andreja Plenkovića koji kaže neće biti dugo Dabro tamo gdje je, izaće vam pa će biti glasovanje i svega. Dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Mlinarić, izvolite sada vi. Hvala lijepo. 238. vrijeđanje saborskih zastupnika. Još jedanput da kažem i oporbi i svima i cjelokupnoj javnosti. Puno je se puta ovdje skidao imunitet saborskim zastupnicima. Skidao se imunitet zbog krađe, utjecaja na neke, da neko dobije posao, kriminal, korupciju, za sve se skidao imunitet. Mi problem nemamo da gospodin Dabro po prvoj točki odgovara pred sudom za svoja djela. Tu je u sabornici. Ali da ide u istražni zatvor, da na njemu neko trenira strogoću, da čovjeka vuku kroz blato, nije centa ukrao ovoj državi, a milijarde su odlazile iz ove sabornice. Dobivate opomenu, bila je replika, ne povreda Poslovnika. Kolega Raspudić, izvolite. Članak 238. Gospodine Mlinarić, Dabro je nanio nemjerljivu reputacijsku štetu Republici Hrvatskoj koja su možda i desetine ili stotine milijuna. Uzmite samo koliko se reklamira Hrvatska u inozemstvu kao pristojna i civilizirana zemlja što je obišlo svijet. To je jedna stvar. Ali to je i nevažno. Naglašavam još jednom, danas smo vidjeli da SDP ne želi pokazati da HDZ nema kvorum i da ne postoji vladajuća većina. Zašto se Hajdaš Dončić boji novih izbora? Možda da ne bi opet neko uletio umjesto njega kao kandidat za premijera. Opomenu, ovo je bila replika. Kolega Miletić, izvolite. Ja ne znam ko je ovdje sve danas u oporbi, a bivši članovi su HDZ-a, kao kolega Hajdaš Dončić. Ja ne znam s kojim sve ljudi ovdje igraju se igrama, članak 238, ali nije uloga oporbe da mi držimo štangu većini. Uloga oporbe je da budemo oporba, a vladajući su vladajući. Ako ne mogu imati 76 ruku, to znači da trebamo izaći na izbore. I to je jedina istina, ovo drugo su sve igrice. Kolega Miletić, dobivate opomenu, bila je replika. Ima li još zainteresiranih za stanku? Ne? Da, ne brinite, fizička obavezno. Poštovane kolegice i kolege, molim vas da zauzmete svoja mjesta. Kao što sam rekao, sada dajem na glasovanje prvu točku prijedloga. Dakle, odluke prvo. Daje se odobrenje za vođenje kaznenog postupka protiv Josipa Dabre, zastupnika u Hrvatskome saboru, po zahtjevu Općinskog državnog odvjetništva u Osijeku, broj KR-DO-201/205 od 24. veljače 2025. upućenom putem Državnog odvjetništva Republike Hrvatske aktom broj A-101/2025 od 24. veljače 2025. zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio kaznena djela povrede djetetovih prava iz članka 177. stavka 2. Kaznenog zakona
i nedozvoljenog posjedovanja, izrade i nabavljanja oružja i eksplozivnih tvari iz članka 331. stavka 1. Kaznenog zakona. Glasujmo. Utvrđujem da je glasovalo 107 zastupnika i da je jednoglasno sa 107 glasova za donesena odluka pod brojem 1 kako je predložilo Mandatno-imunitetno povjerenstvo. Sada dajem na glasovanje drugu točku. Stanka. Kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo. Tražim stanku u ime Domovinskog pokreta u trajanju od 10 minuta. Danas smo pokazali cijeloj hrvatskoj javnosti da Domovinski pokret nije kukavička stranka, da Domovinski pokret nije stranka koju može bilo tko lomiti. Pokazali smo da Domovinski pokret nije stranka koja krši Ustav, koja krši i koja utječe na pravosuđe. Bez problema smo stisnuli zeleni gumb da Državno odvjetništvo vodi kazneni postupak protiv našeg kolege Josipa Dabre. Ali Domovinski pokret je protiv da se kolegu Dabru neosnovano vuče kroz blato i privodi i radi istražni zatvor. Pitam kolege iz oporbe, što ćemo ako dođe iz DORH-a isto za skidanje imuniteta bilo kome u ovoj sabornici, ako dođe kaznena prijava na, uzet ću basnu, Crvenkapica. Hoćemo li skinuti i reći da taj saborski zastupnik ide u zatvor, u istražni zatvor? Kad se skidalo ovdje imuniteti, imunitet se skidao radi lopovluka, kriminala, sumnje u kriminal, u korupciju, slušali smo milijunske iznose koji su bili. I za to se skidao. Ovdje u sva tri razloga koje traži Državno odvjetništvo ne postoji ni jedna osnova da čovjek ide u istražni zatvor. Pretres je napravljen, pola sela je pretršeno i gospodin Dabro 7 puta. Izuzeti su svi dokazi, mobiteli, naoružanje koje je imao na dozvolu. Treće, sumnja na bijeg, gospodin Dabro sjedi iza mene. Recite mi po kojoj osnovi Državno odvjetništvo traži pritvor za ovog čovjeka, a postupak vodi 40 dana i sve je napravilo po pravilima. Osim da se gospodin Turudić malo zaigrao. Kolega Mlinarić, stanka je odobrena. Možemo li nastaviti dalje? Fizičku stanku, dobro. Nastavit ćemo onda u 10 sati i 36 minuta. Sada dajem na glasovanje drugu točku prijedloga odluke. U istom postupku povodom istog zahtjeva zbog postojanja osnovane sumnje na ista kaznena djela kao u točki prvoj daje se odobrenje za lišenje slobode i određivanje istražnog zatvora protiv Josipa Dabre, zastupnika u Hrvatskom saboru. Molim glasujmo. Utvrđujem da je glasovalo 106 zastupnica i zastupnika, 99 je bilo za, 7 je bilo protiv, što znači da je donesena točka druga odluke kako je predložilo Mandatno-imunitetno povjerenstvo.